Idemo zvati vjerski program Hrvatske radio televizije, u Rijeci osnovana nova vjera Piostiusi. Piostius ili tako nekako slično, kroz poziv ću par puta reći drugačije jer ne možeš baš zapamtiti Piostius, uvijek mijenja naziv u pozivu. Idemo zvati. Religijski program HRT-a Piostiusi. Molim lijepo, izvolite. Dobar dan. I vama. Molim vas, recite mi koga sam dobio. Religijski program Hrvatske televizije. Odlično, malo bi, ovdje je predstavnik vjere Piostiokiusa. Malo bi trebao gospodina Augustina Bašića. Evo trenutak, jedan lijepo molim. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Malo bi vas molio Augustina Bašića. Jasno, recite. Poštovanje, ovdje presvjetli kralj Piostiosiusa iz Rijeke. Da, recite. Jeste se jedan pojavljali, jeste? Ne. Niste, dobro. Ne. Recite, dobro. Evo ovako. Mi smo preuzeli sve moguće akte Piostiusa iz Kalifornije. Da. Znači, sve u potpunosti. Da li ste čuli za Piostiuse? Ma, to mi je jedan po jedan gospodin govorio o tome, pa sam mislio da ste to vi prije nekoliko mjeseci. Ali nisam u detalje upoznat. Hoćete vi to meni poslati na e-mail na duhovne izazove, pa da se onda ostavite mi kontakt? Da, hoću samo da vas da pitam, pošto mi nažalost... Ne komunicirate te nikakvim tekstom, jel? Mi nažalost imamo zabranu naše vjere komunikacija tekstom, isključivo govorom. Dobro, i što ćemo onda? Evo ovako, naša vjera potiče još iz 1626. godine, kada je Grk Piostiosius na drvenoj lađi došao na Cipar. Da. I iz Cipra je, tako ide legenda, na bijelom orlu preletio Atlantik i došao u Kaliforniju. Dobro. I tada su nastali Piostiusi. A svaki vođa ili kralj presvjetlog Piostiusa ima u nazivu bijeli orao Piostius, ja sam Stevan. Bijeli orao Piostius, Stevan Tokić. Da. Kralj Piostiusa za Hrvatsku. Da. I sada nas zanima, da li nas nekako možete popratiti, jer mi imamo sljedeće godine, dobro, u trećem mjesecu, 6.6. U trećem mjesecu, 6.6. imamo obred prihvaćanja novih bijelih orlova Piostiusa u našu crkvu svetog i presvjetlog Piostiusa bijelog orla. Da, a gdje u Rijeci? U Rijeci, evo, upravo se na Srdoćima gradi naš Piostius hram sa 16 tornjeva i sa glavnim tornjem u kojem živim ja sa svojim malim Piostius podanicima, svom djecom koji su žene Piostiusa rodile, a ja ih odgajam kao male Piostiuse. Dobro. Reci mi, kako onda do vas ili što predlažete? Do nas možete cestom i naravno, bilo bi lijepo, pošto Piostius isključivo i jedino voze bicikle, da dođete biciklom. Da, sad je to u ovom periodu. Inače, nemoguće, ne podiš nama kao kamerama, ekipama, to je nemoguće. Da, malo. Evo, daću vam evo jednog malog Piostiusa podanika, Piostius Stevan Mali, sitni bijeli orlić. Stevane Piostiusu, ti mali sitni bijeli orliću, dođi da popričaš, da kažeš sve o našoj vjeri Augustinu. Reci mi ovako, čujte da sada ne dužim, dakle, ima li način... Halo. Dobar dan. Halo.
Halo, dobar dan. Poštovanje, ovdje mali presveti kralj Piostius iz vjere Piostius i ostali podanici Bijeli Orla. Kako ste, Barba? Dobro. Znate, danas imamo u 12 sati obred. Da. Danas ću postati presveti mali kralj Piostius koji će vladati kada umre glavni bijeli Stevan Piostius, kralj, svetli, presvetli, ja ću preuzeti sve. Dobro. Recite mi, nažalost, vi nemate jeli, telefon, mobitel da se javim ili kako? Imam broj, ali imam broj naše američke mreže Piostius. Zapišite. Da. Luku Tuku. Kako? Luku Tuku. Imate li šta broj? To su naši brojevi u Piostiju s ovoj vjeri. Luku Puku. Da, da. Ula Kuku Uku. Da. Ulu Uka Tiku Uku Kuku. Pa gdje ćete to dobiti? Kako ćete to dobiti? To ćete dobiti direktno našeg presvjetlog kralja Stevana Piostiusa, Bijelog Orla, vrh. Da. A imate li vi tu neki broj telefona s kojim me zovete? Evo, možete zapisati mail. Dajte mi mail, da. Piostius. P-I-O-S-T-I-U-S. Piostius. Piostius, dobro. Gornja crta. Gornja crta. Donja crta. Donja crta. Piostius. Bijeli orao točka. Samo malo. Bijeli orao. Orao točka. Točka. Da. Il Papius Cafius Mafius. Orao točka, onda slijedi pa. Papius Mafius Calius. Papius Mafius. Mafius. Da. Calius. Calius, dobro. White Eagle, V-H-I-T E-E-A-G-L-E. V-H-T. V-H-T I-E-L. I-E-L. G-L-E-A-G-L-E-N. G-L. A-L-E-N. G-L-A-E. N-L. U-L. U-L. S. Da. T. Da. M. Da. E-P-I. Da. O-N-E. Da. L-I-N-O. V. I. L-I-S. A broj telefona, mobitela imate, nemate? Imam u upravi u Americi. Zapišite. Plus, a tu nemate broj. Ne, a zapišite oni kad nas prespoje. Plus. Plus, dobro. 6626. Kako samo? Plus 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 1. Toliko brojeva ima. Da, jer je to svaki pravi Piostius uvijek ima toliko brojeva. Dobro. Eto, okay. Hvala vam. Dobro, doviđenja. Doviđenja.